Koncerti, izložbe, likovne i plesne radionice, sportska događanja, filmovi i još mnoštvo različitih aktivnosti održat će se u sklopu mjeseca židovske kulture u Osijeku. Ovogodišnja tema je obitelj, tema koja u židovskoj kulturi ima poseban značaj i dubinu. Pa obitelj je važna naravno za svaku religiju, ali svagdje ima neke specifičnosti. Tako da kod nas je obitelj recimo utkana u molitve određenih praznika, tako da za Pesah dijete najmlađe mora pitati najstarijeg šta znači ovaj praznik, zašto smo mi izašli itd. Tako da je baš određeni praznici su dizajnirani da budu obiteljski, znači postoji točno ceremonija obiteljskog ručka i tako. Svi ti sitni aspekti te od tih obiteljsko-religijskih običaja će naći svoje mjesto u ovom programu. Svoje mjesto će naći i borba protiv antisemitizma, još jedna aktualna tema. This kind, thanks God, is happening in Croatia. Takve stvari se ne događaju u Hrvatskoj, ali ovo je izazovna situacija za Izrael. Mislim da sve židovske zajednice u Europi osjećaju solidarnost prema Izraelu. Neke zajednice ne u Hrvatskoj, ali na drugim mjestima su ranjive i ugrožene. Neke zajednice si ne mogu priuštiti organizaciju ovakvog događaja. U ovom manifestaciju možemo reći ulazimo u osječku jesen kulture. Grad Osijek i židovska općina Osijek, kao i sve nacionalne manjine, izvrsno surađuju, posebice kroz gradsko vijeće, odnosno odbor gradskog vijeća za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. I grad Osijek uvijek će podržavati ovakve manifestacije kulturnog tipa koje promiču dijalog i toleranciju. Kroz cijeli rujan građani će imati priliku pobliže se upoznati sa židovskom kulturom, dio koje je i specifična sefardska glazba, a uz koju je u Osijeku otvoren ovaj mjesec. Ova manifestacija inače dio je Europskog dana židovske kulture. Održava se diljem Europe i godišnje ju poprati oko 150 tisuća posjetitelja. U gradu na Dravi upriličena je četvrtu godinu za redom u organizaciji židovske općine Osijek, a na čijim se mrežnim stranicama može pronaći cijeli program.